Suorganizator akcije Božo Benić sudjelovao je u emisiji DUTV-a gdje je predstavio humanitarnu akciju prikupljanje novčane pomoći za izgradnju sustava za dopremu pitke vode u selo u Tanzaniji. Ljudi su iskopali, ja bih to nazvao nekakva umjetna jezera u kojima onda za vrijeme tih kiša nakupljaju kišnicu. Kvaliteta te kišnice, to je zapravo pravo blato, to je mulj. I kada mi je on poslao fotografije, ja sam bio u šoku. Ja sam rekao, pa mislim, čekaj, pa nije moguće da ovo netko pije. Nažalost, ljudi nemaju izbor. Potaknut viđenim tijekom boravka u Africi, Benić se rado pridružio akciji kako bi plemenu Masai omogućio dovod vode, jer upravo bi to riješilo većinu problema koje tamošnji stanovnici imaju. Ljudi zaista žive posebice u ruralnim krajevima, kao u prošlosti. Znači, kada vi dođete u ruralne krajeve, čini vam se kao da ste otputovali u daleku prošlost, u kojoj je vrijeme, ne znam, odavno stalo. Dakle, nema struje, dovode se pješači nekoliko kilometara svaki dan. Krajnji je cilj prikupiti nešto više od 200.000 kuna. Akcija traje do 16. travnja, a svi zainteresirani mogu pomoći uplatom sredstava na žiro račun ispisan na ekranu ili u župi Svetog Mihajla. Cijelu emisiju DUTV Specijal možete pogledati na našem internetskom portalu ili YouTube kanalu.